Antun Gustav Matoš. Utjeha kose. Gledao sam te sinoć, u snu, tužan, mrtvu, u dvorani kobnoj, u idili cvijeća, na visokom odru, u agoniji svijeća, gotov da ti predam život kao žrtvu. Nisam plakao, nisam. Zapanjen sam stao u dvorani kobnoj, punoj smrti krasne, sumnjajući da su tamne oči jasne, odakle mi nekad bolji život sjao. Sve je mrtvo. Oči, dah i ruke. Sve što očajanjem htjedog da oživim u slijepoj stravi i u strasti muke. U dvorani kobnoj, mislima u sivim, samo kosa tvoja još je bila živa. Pa mi reče, miruj, u smrti se sniva.